Život je poput rijeke, Igore. Kaj je pun govna, a? Ne, fluidan je nedokučiv. Jedan dan si na vrhu, a drugi dan svi pljuju po tebi. Nepredvidiv je kao konjska dlaka na vjetru. Što? Zašto? Ne, nije to dobar put. Ja ću prije tebe tamo stići. Evo me odmah. Klad, 100%. Možemo se kladiti. Neću trčati, obećajem. 100% neću trčati. I vidjet ću da sam u pravu. Uvijek sam u pravu. Moj djed mi uvijek govorio. Život je kao moj kurac. Taman malo prekratak. Da bi istinski uživao u njemu. Igor, zapuši mi kurac prije nego umrem.